Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Ne tako davno sam stavio prijedlog za svoj sljedeći YouTube video na temu dugoročnih ciljeva ulaganja, te je čak 86% vas podržalo upravo tu ideju. Prije nego što počnemo s ovom temom, osim YouTube kanala kojeg već i pratite, možete me zapratiti za detaljnije objave na Instagram profilu gdje sam postao nedavno i znatno aktivniji, te također se možete pridružiti mojoj Discord grupi putem Patreona. Za sve više možete provjeriti ove linkove u opisu ovoga videa. Na ovom YouTube kanalu pričamo ponajviše o dugoročnim ciljevima ulaganja. Krajnji cilj investitora bi trebala biti prava i doživotna sigurnost koja je rezultat prije svega razboritog i planiranog ulaganja novca. Takav cilj treba razlikovati od bogatstva koje je rezultat nepredviđenih okolnosti ili jednostavno sreće. Bogatstvo koje je brzo došlo isto tako zna i još brže nestati. Ako imamo dobar plan i realan cilj, to će nam omogućiti da rizik svedemo na najmanju razinu i da imamo jednostavno miran san. Svakako da će u nekom razdoblju doći do pada, što je neizbježno, ali takav gubitak će biti privremen i minimalan, te je oporavak vrlo izgledan uz još veći dobitak. Trenutno je takva situacija da tržište dionica, ali i kriptovaluta ne izgleda možda najbolje, ali ukoliko imamo dobru strategiju i kvalitetne dugoročne ciljeve, onda sigurno znamo što radimo i ne trebamo se bojati ovakvih situacija. Čisto da vam prikažem jedan primjer, recimo arhitekt ne može izgraditi ogromnu građevinu bez nacrta, isto tako ni portfelj koji donosi profit ne može se sam stvoriti. Stvoriti ga morate upravo vi. U većini slučajeva ulaganje nije egzaktna znanost kao matematika ili nuklearna fizika, jer svako može naučiti skup unaprijed određenih pravila ili upute po kojima će igrati ovu igru, odnosno drugim riječima rečeno, nadzirati strategiju ulaganja. Kao budući uspješan investitor od početka morate odbaciti iluziju da se veliko bogatstvo sječe u kratkom vremenskom roku i uz mali početni kapital. Šanse za takvo nešto su vam jednostavno minimalne, odnosno jednake kao da dobijete na lutriji. Rijetke su situacije kada se veliki dobici postižu u kratkom vremenskom periodu. Nekolicini pojedinaca koji su na taj način stvarno stekli veliko bogatstvo, uglavnom im to nije prošlo za rukom i da zadrže. Ego je u tom slučaju dosta jak i svaka osoba sebi laska da će moći dobit koju je uspješno stekla u kratkom periodu isto tako i uspješno zadržati. Uspješno ulaganje se temelji na ispravnoj prosudbi investicije, na kupovanju u trenutku kada je cijena investicije manja od svoje prave, odnosno realne vrijednosti i na kraju na strpljivom čekanju da cijena ponovno dostigne ili prijeđe pravu vrijednost, jer prava vrijednost uvijek pobjeđuje. Problem većine ljudi je taj što ne razlikuju cijene od vrijednosti i misle da je to isto. Osobno kada se bavim ulaganjem novca uvijek volim provjeriti prije svega investicije koje su podcijenjene, odnosno da ukoliko i povjerim novac u takvu vrstu imovine da mogu očekivati u što bržem vremenskom periodu i oporavljanje, odnosno veći rast takve vrste investicije. Danas postoje mnoge dionice koje su zaista podcijenjene, ali isto je tako vrlo zanimljive i perspektivne kriptovalute. Ako postavite jasan i kvalitetan cilj te ga slijedite u vremenskom periodu koji je ispred vas, zasigurno ćete ostvariti to što ste naumili. Toliko o ovoj temi, nadam se da sam vas posjetio da je ipak kvaliteta ispred kvantitete, da se držite svojih ciljeva koje ste naumili od samog početka investiranja. A do sljedećega puta lijep pozdrav i sretna vam ulaganja!